postoji ogroman broj igara, od stvarno nevjerojatnih, do stvarno normalnih, do stvarno loših. Ne možemo ih sve igrati, a kamoli znati za svaku od njih, pa sam sastavio popis od 10 apsolutno nevjerojatnih igara koje biste trebali igrati barem jednom u životu, posebno sada, u 2024. I kasnije, neke od njih možda čak ni ne znate. Pa krenimo odmah i ako pronađete jednu igru za igranje s ovog popisa, ili se slažete sa mnom, svakako ostavite like na današnjem videu. Prvo imamo Kingdom Come Deliverance, jednu od mojih najdražih igara svih vremena, srednjovjekovni draguli gdje je svaki element igre i priče poštovan i sve u ime realizma, ali naravno, također je zabavno. Ovo iskustvo je hvaljeno zbog svoje posvećenosti povijesnoj točnosti i realizmu, te kako je stvorilo svoj svijet s toliko pažnje i strasti, s jako zabavnom pričom koja je također vjerodostojna. Transportira igrače u srednjovjekovnu bohemiju, s pažnjom na detalje u arhitekturi, odjeći, jeziku i načinu života. Realizam nije samo u svijetu, već i u borbi, gdje možete brzo umrijeti ako napravite pogrešan potez, baš kao u stvarnom životu. Borba sama po sebi je ili hvaljena ili kritizirana, i toliko je nemilosrdna, ali upravo to je čini jedinstvenom. Zamislite GTA, ali u srednjem vijeku, i Kingdom Come bi mogao biti najbliža igra tome. Glavna priča igre puna je zabavnih stvari za raditi i raznovrsnih misija s jakim centralnim likom i složenom pričom koja angažira igrače u moralno sivom svijetu gdje možete raditi gotovo što god. Želite, jesti i ulaziti u tuđe kuće, krasti njihove stvari, napadati stražare bez razloga, pronalaziti tajne itd. Sljedeće imamo Spec Ops: The Line, igru koja je postala mnogo popularnija godinama nakon što je izašla, jer su ljudi shvatili što je njezina cijela priča i premisa zapravo bila. Prepoznata je kao jedna od najprovokativnijih igara koje su ikada postojale, gdje igrate kao negativci bez da to znate do samog kraja. Dobili ste naredbe od svojih nadređenih, samo slijedite pravila, ali kako priča odmiče, glavni lik polako počinje shvaćati užase koje je počinio i što to znači za njega i preživjele u ovom svijetu. Igra se odvija u postapokaliptičnom ratom razorenom Dubaiju, i dok istražujete njegove uništene zgrade u potrazi za preživjelima i vidite što rade ovdje, vi i vaš tim na kraju ih sve ubijate. Čak i njihove obitelji. To je učinjeno na tako okrutan način, ali da bi se narativ odvijao, moralo se tako dogoditi. Spec Ops su njegovi tvorci opisali kao horor igru, a ne akcijsku igru, jer se bavi psihološkim učincima rata na vojnike i odlukama koje moraju donijeti. You're fucking kidding, right? That's white phosphorus. Yeah, I know what it is. You've seen what this shit does. You know what you might not have a choice, Lugo. There's always a choice. You brought this on yourself. We were helping. What? Sljedeće imamo Deep Rock Galactic, jednu od najzabavnijih kooperativnih igara koje možete trenutno igrati, i tako je već godinama. Te je zauzela posebno mjesto u srcima igrača zbog savršene fuzije timskog rada i inventivnog igranja. Premisa igre o patuljastim rudarima koji istražuju proceduralno generirane vanzemaljske špilje je zarazna, nudeći doista svjež pristup žanru pucačina koji je dugo vremena nedostajao u vrijeme kada je izašla. Zajednica koja stoji iza ove igre je posebna, jer je jedna od najvjernijih grupa koje sam ikada vidio, podržavajući igru od samog početka i dajući podršku ideje i bivajući super prijateljski nastrojena prema novim igračima. Naravno, i njezini programeri su sjajni, slušajući svaki pojedini povratni odgovor igrača za bugove, novi sadržaj i slično. Također osiguravaju da je svako ažuriranje, DLC i ekspanzija besplatna za sve, tako da svi možemo uživati u zabavi. Nemojte samo slušati mene, pogledajte njezine izuzetno pozitivne recenzije na Steamu, što je zapravo rijetkost za FPS igru. Sljedeće imamo Metro Exodus. Svaki ljubitelj FPS-a mora igrati ovu zapanjujuću postapokaliptičnu akcijsku horor igru barem jednom u životu. Ispunjena je jedinstvenim i nevjerojatnim misijama, različitim čudovištima za borbu, hrpom akcije i razbojnicima za ubijanje, te pažljivo osmišljenim poluotvorenim svjetovima za istraživanje u atmosferi koja je izvan ovog svijeta. Tijekom priče, putovat ćete unutar terena koji je već pun malih detalja i ljudi za razgovor, ali također ćete otkrivati nove lokacije svaki put, od snježnih planina, surovih pustinja,
pustinja, šuma, uništenih gradova i tako dalje. U svojoj srži, Metro Exodus je voljen zbog svoje atmosferske, postapokaliptične postavke u moskovskom metro sustavu i surove ruske divljine. Nemam upremca, to je jedna od najimpresivnijih igara koje sam vidio i mogu se izgubiti u njoj satima. Igra bridira u stvaranju osjećaja straha i izolacije. Sljedeće imamo Keen and Lynch II. Ova igra je ili voljena ili mržena, ne mislim da postoji nešto između, ali ono što mi se apsolutno sviđa kod nje kako pokušava nešto drugačije i ističe se od normi vremena s akcijskim igrama. Ova igra je ružna, puna bugova, odvratna i brutalna, a sve je to učinjeno namjerno od strane njenih programera jer su željeli da ljudi znaju kako nasilje stvarno izgleda, ubijate beskrajne ljude. Ali to vas sve pogađa i njezine likove i ne osjećate se sjajno kao s drugim igrama. Dok neki igrači cijene ovu igru, drugi je smatraju nedostatnom u raznim aspektima poput duljine igre i kontroverznih elemenata. Ipak, hvaljena je zbog svog jedinstvenog vizualnog stila koji podsjeća na dokumentarni snimak, što doprinosi atmosferi igre. Osim toga, fokus na moralno manjkave i duboko ljudske protagoniste, Kanea i Jelnča, nudi odmak od konvencionalnih videoigara. Sljedeće imamo Hyper Charge Unboxed, jednu od najkol podcijenjenih igara koje možete trenutno igrati. I dalje je toliko zanemarena, ali tako zabavna. Sama igra je voljena od strane igrača zbog svog nostalgičnog šarma, kombinirajući klasičnu estetiku igračaka s frenetičnom akcijskom pucačinom iz prvog lica. Igra nudi jedinstveno i maštovito iskustvo jer su igrači smanjeni na veličinu svojih vojnika, boreći se kroz kreativno dizajnirane okoline poput spavaćih soba i kuhinja. Postoji kampanja, PvP i kooperativni multiplayer mod koji je njegov izvanredan aspekt, potičući timski rad dok igrači brane protiv valova neprijateljskih igračaka. Sljedeće imamo Mafia Definitive Edition, sjajan remake prve igre u seriji koja pokazuje brigu, poštovanje i pažnju prema svakom dijelu otvorenog svijeta i njegove priče. Programeri su čak dodali više misija i sadržaja što je uvijek pohvalno. Sama igra kombinira intenzivnu naraciju i priču koju apsolutno volim zbog njenog klasičnog osjećaja. Također ima dobro razvijene likove i vjernu preradu originalne Mafia igre, nudeći nostalgično iskustvo za dugogodišnje fanove i svježe za novopridošlice. Njezini zapanjujući vizuali, kinematografsko pripovjedanje i autentičan soundtrack iz tog perioda pridonose njenoj privlačnosti, čineći da se igrači osjećaju kao da su zakoračili u klasični gangsterski film, remake za nove generacije konzola. Sljedeće imamo Chivalry 2, što je, po mom mišljenju, najbolja srednjovjekovna multiplayer borbena igra. Nudi pravi sveopći rat srednjovjekovnog opsadnog stanja s 64 igrača na velikim mapama s dvorcima, šumama, pustinjama, selima i tako dalje. Njezina pristupačna, ali vještinska igrivost, zajedno s različitim klasama i oružjima, omogućuje raznolike i strateške pristupe borbi, a igra također ima atmosferu prožetu humorom s apsolutno mnogo ozbiljnih, normalnih i vrlo smiješnih glasovnih linija i apsurdnosti koje dodaju jedinstven šarm brutalnosti srednjovjekovnog ratovanja i stvaraju potpuno drugačiju atmosferu nego, recimo, ozbiljne srednjovjekovne igre. Ali to je ono što je čini tako zabavnom i također ono što je održava živom. To je činjenica da igrači mogu komunicirati zajedno s ovim glasovnim linijama i stvarati toliko različitih scenarija. Sljedeće imamo Max Payne 3, remek-djelo akcije iz trećeg lica koje je stvorio Rockstar Games. Naravno, ovo bi mogla biti jedna od najboljih igara koja je učinila slow motion akcijski aspekt tako popularnim i traženim od strane igrača jer je to tako zabavna značajka u ovoj igri. Ne možete prestati to raditi, iako to ponekad nije potrebno. Pažnja prema detaljima je nevjerojatna i dokazuje vrijednost Rockstara. Ikonični bullet time mehanizmi igranja, poboljšana pucnjava i intenzivne pucnjave su dovedene do savršenstva, nudeći uzbudljivo i zadovoljavajuće iskustvo igranja. Ova igra također zadržava bit serije dok je razvija, zaslužujući mjesto u srcima igrača kao uvjerljivo i vizualno upečatljivo noir remek djelo. Na kraju, imamo moju posebnu omiljenu igru koja je još uvijek vrlo živa i ispunjena novim ažuriranjima, Old Fast Nations at War. Ova igra je jedna od najzabavnijih iskustava koje sam ikada igrao u svom životu. Iako nisam bio posebno zainteresiran za napoleonske ratove ili bilo što slično, našao sam se kako se zaljubljujem u ovo iskustvo. Postoji jedna stvar koja ovu igru čini posebnom i zašto je još uvijek živa nakon toliko godina, a to je Praximity Voice Chat.
Ako pretražite na YouTube-u, pronaći ćete mnoge stvaraoce sadržaja poput mene koji su napravili smiješne videozapise o ovoj igri jer je to jedna od najsmiješnijih igara koje možete trenutno igrati po mom mišljenju. Mislim da svaki online igrač u ovoj igri ima svoju priču za ispričati kroz glasovni chat. Netko će vikati i vrijeđati neprijatelja cijelu igru, netko će biti episki vođa vodeći puk u rat. Take a step forward. Netko će uništavati tuđa uši lošom glazbom, netko će pričati sam sa sobom, netko će biti rasist, netko će biti vrlo prijateljski i netko neće reći ništa iako ima mikrofon. U Old Fast ima toliko života, iskreno se nadam da nikad neće umrijeti jer su trenuci koje možete imati u njemu nevjerojatni. To su stvarne uspomene koje nikada neću zaboraviti. What for? What's it being seized for? Being seized for? Hello, I see you, sir. I won. Za više videozapisa poput ovog o igrama koje morate igrati, svakako lajkajte ovaj video i naravno, pretplatite se, vidimo se. From behind a large pile of rocks, he could see smoke rising. Wow. Feeling brave in his red armor,